sve skupa pozdravio. Jako mi je drago da vas vidim u ovolikom broju, jer se najbolje osjećam kad ste vi negdje oko mene, znači da sam negdje i ja u formi, da je negdje nogometna lopta blizu, jer to je moj cijeli život obilježilo, pa tako i druženje sa vama. Ono što bih vam također bih pozdravio moj odvjetnički tim, gospođu Sloković, zatim gospodinu Čedo Rodanovića, i posebno mi je drago da sam u njihovom društvu, jer radi se ne samo o odvjetničkom timu mom, nego i o moje obitelji i jednom od sigurno najznačajnijih ljudi kad je u pitanju pravo u našoj državi. I želim da se ovdje ugodno osjećaju. Kao prvo bih htio putem vas izvijestiti javnost da od danas više nisam izvršni predsjednik Građanskog nogometnog kluba Dinamo. To činim iz razloga da bi Dinamo, u koji sam se ja zaklinjao toliko godina, ljubavlju, radom i predanjom, mogao nesmetano ići u budućnost i da na čelu kluba ne bude izvršni predsjednik Zdravko Mamić, naravno uz gospodina Mirka Barišića, i da to ne bi ljudi koristili i zloupotrebljavali kad je u pitanju razvoj Dinama. Znači, nisam više izvršni predsjednik Dinama. Što sam od danas? Od danas sam savjetnik kluba. Onoliko koliko će mi ljudi u klubu trebati, koliko će me koristiti, ja im stojim na dispoziciji i na raspolaganju da kad god osjete potrebu da me za nešto trebaju, ja ću im biti pri ruci. To je najznačajnija stvar o kojoj sam vas htio obavijestiti, da to čujete od mene, jer ipak sam toliko godina bio na toj funkciji i toliko toga je u tom periodu napravljeno i mislim da je red da vas ja to čujete iz mojih usta, da to ne bude šturo priopćenje, nego da vam ja kažem. U svjetlu ovih ozbiljnih događanja oko kluba i oko mene, želio bih ipak podsjetiti na jedan period da bi se razumjela čitava situacija u kojem trenutku sam ja došao ponovo u klub. Vi morate znati da 2000. godine je Dinamo bio samo nogometni klub po imenu. 2000. godine je tadašnja vlada, u kojoj je bio pokojni predsjednik Račan i ministar financija gospodin Crkvenac, ušla u nogomet na isti način kao što je to ušla vlada i 2011. godine. Tada su ušli u Dinamo, Hajduk, Rijeku, Osijek i sjećate se da su proglasili, u više stotina milijuna kuna koja je napravljena za šteta za Republiku Hrvatsku, i da je isti model koji je 2000. godine napravljen, da je napravljen i 2011. I znamo da su mnogi ljudi tada bili inkriminirani, da su ljudi bili prigušeni, da su klubovi jedva to preživjeli, a da bi se na kraju, nakon 11 godina sudovanja, svi ti ljudi bili pravomoćno oslobođeni. Vi znate, gospodin Mirko Novosel, Damir Vrbanović, Tomislav Horvatinčić, gospodin Ordulj i neki drugi koji su tada bili kao pojedinci na optuženičkim klupama. Znači, kao što danas čeka vjerojatno mene i neke moje suradnike i prijatelje u budućnosti. Prema tome, vrlo identičan scenarij, samo je tada bilo na 4 kluba i radilo se o više stotina milijuna kuna, a na kraju je bilo to da nitko nije bilo kriv i da je sve bilo po zakonu. Zašto to još posebno kažem? Tada je bio egzodus igrača, sjećam se, vi ste svi novinari i taj pretraživač ne da se interpretira nešto lažno ili nešto neistinito, pa ćete izvaditi iz arhive, vidit ćete da je iz Dinama, iz one sjajne generacije koja je bila u Ligi prvaka 97. 8. i 9. u klubu, da je otišlo 42 igrača. Tada u Dinamu nije bilo doslovno ni jednog profesionalnog igrača 2000. godine,
kada sam ja i još neki ljudi zamolili predsjednika Barišića, koji je tada bio jedan od najuglednijih ljudi u Hrvatskoj, što je i danas, jer je bio predsjednik uprave Siemensa i to mislim da je nekada više od 25 godina bio predsjednik uprave Siemensa, stavio ugled svoj osobni i ugled svoje kompanije koju je predstavljao Siemens da spasi Dinamo. I tada je spasilac Dinama isključivo bio gospodin Barišić svojim ugledom i utjecajem i količinom novca koje je u to vrijeme Siemens i drugi partneri njegovi i prijatelji pomagali Dinamu. Ja sam imao velike zasluge uz neke još ljude za njegov dolazak 2000. godine, jer smo rekli, gospodine Barišić, klub ne postoji, klub neće imati nikakvu budućnost, dajte vi spašavajte. I on je rekao, ako je tako teška situacija, ako će to ljudi prihvatiti, ja ću doći. I sjećate se 2000. godine na famoznoj skupštini je bila cijela plejada velikih giganata rukovoditelja, od predsjednika Canjuge, Mirka Novosela, Čire Blaževića, Vinka Grubišića, Jadranke Kosor i bila je cijela nogometna momčad na jednoj skupštini. To nikad nije bila predvođeni Prosinečkom i Jurićem i tako dalje, jer su tražili svoja prava i jer klub nije mogao, klub nije funkcionirao, klub je našao se u velikim financijskim problemima. Klub je imao 2000. godine preko 100 sudskih postupaka. Klub je imao dugova prema svim gradskim poduzećima u visini negdje 55 milijuna maraka je tadašnjih predsjednik Barišić i uprava kluba su u vrlo kratkom vremenu isplatili, jer je on htio biti častan i on je rekao da se do zadnje lipe mora vratiti svaka posuđena kuna od gradskih poduzeća. Jer znamo da je tada se pokušavalo u Dinamo posuđivati novac i tako dalje, i predsjednik Barišić je inzistirao da se to sve vrati i to se uspjelo vratiti. Onda su nastupile teškoće negdje sljedeće 2001. 2002. jer smo prolazili tu katarzu obnavljanja kluba uopće, momčadski, organizacijski, financijski. Predsjednik je bio blizu pred mirovinom i nismo isplaćivali po nekoliko mjeseci plaću. Znači, radna zajednica nije dobivala plaću, igrači nisu dobivali rate, nisu dobivali prenadležnosti i postojale su dve opasnosti, da se klub ugasi i drugo, da klub ostaje bez jednog igrača, jer su stjecali uvjete da budu slobodni bez ikakvih obeštećenja, jer klub ne ispunjava svoje uvjete. I onda sam ja došao 2002. godine u 10. mjesecu kao spasioc i onda sam ja počeo upumpavati u klub svoj vlastiti novac. Znači, prvo sam ja posuđivao novac kao fizička osoba i u to vrijeme bili su ti isti ljudi u klubu, bio je tada i direktor Zajec, trener je bio Čiro Blažević i onda je tad klub prodisao. Onda su neki ljudi otišli iz kluba na čelu sa Zajecom i ja sam dalje nastavio sa Barišićem zajedno sa svojim utjecajem uz banke, naročito uz Svipo banku, Dinamo omogućavati da se obnovi, da prodiše i da ide naprijed. I rješavali smo situaciju po situaciju. Znači, vratili smo 55 milijuna maraka konkretnog duga. Riješili smo odnose sa igračima, obnovili smo momčad i jako smo brzo odmah sljedeću godinu, već po mom dolasku bili prvi, bilo je to blic kad smo kupili Olića, Balabana, bio Butina tu, bili su veliki igrači u klubu, ali to nije bilo pravo ozdravljenje, jer su naše muke trajale i dalje. I dolazi 2004. godina, stečaj. Svi znaju što znači riječ stečaj. Dinamo je 2004. godine prestao poslovati kao dioničko društvo, a počeo je raditi kao udruga građana, jer je dioničko društvo otišlo u stečaj. Naravno da nisu time nestali svi problemi, nego su ostali još dugovanja prema igračima iz bivšeg perioda, čak i od prije 2000. godine, i bili su i neke legende, pa smo se nagađali, pa smo se dogovarali. Uglavnom danas imamo situaciju dijametralno suprotnu, zato sam krenuo od toga perioda 2000. godine, 2004. godine sa tim etapama, da bi mogli razumjeti, jer su isti ljudi započeli taj proces, predsjednik Mirko Barišić i Zdravko Mamić, koji je danas je prestao biti izvršni predsjednik kluba, i
još uvijek je gospodin Mirko Barišić predsjednik kluba. Jednostavno da vidite tu priču, znači uzeli smo klub od kojeg su svi digli ruke osim dragoga Boga. Jer ne mogu kao vjernik reći da je dragi Bog digao ruke od Dinama. Ali svi ljudi živući, čitav grad Zagreb, svi su digli ruke. Da nije bilo Mirka Barišića, a onda tek moje malenkosti, klub Dinamo ne bi postojao. Jer nije imao uvjete. To su mogli samo napraviti i Copperfieldi. Zatim je došla 2005. godina. Prošli smo te katarze, nagodbi, vraćanja dugova, sudskih postupaka, većinu i obnavljanje momčadi. I onda sam ja, završili smo u Ligi za bedaka 2004-2005. I ja sam ovdje rekao, sad je gospodo dosta. Katarza i čišćenje su prošli, sad vam ja najavljujem dominaciju Dinama sljedećih 10 godina. I gle čuda, što se dogodilo? Upravo da uvijek izvršavamo svoja obećanja. Očistili smo klub od dugova, od sudskih postupaka, organizirali infrastrukturu kluba na entu poziciju, pa i ova današnja preskonferencija, ovaj prostor to govori. Podigli smo infrastrukturu za 100 puta, napravili smo najorganiziraniju omladinšku školu u Europi i danas je kao plod Dinamove omladinske škole rada, Dinamovi rezultati, Boga mi i hrvatske reprezentacije na kraju koje crpe tu našu proizvodnju i da nema Dinama, budite sigurni da ne bi ovoliko naša reprezentacija pronosila slavu hrvatskog nogometa. Uglavnom Dinama, ne zanemarujući i druge klubove koji su proizvodili za Dinamo igrače. Prema tome, rekli smo, 10 titula to smo ostvarili, ali šta smo još ostvarili? Ostvarili smo 10 puta igranja u Europi u kontinuitetu. Pa smo u zadnjih 5 godina igrali 3 puta Ligu prvaka. I sada gledajte, dragi prijatelji, u najvećoj krizi čovječanstva koja traje od 2008. godine, kad nitko nije jedan kvadrat nikakve infrastrukture otvorio u Hrvatskoj, nažalost, Dinamo je gradio igrališta, gradio je terene, gradio je hotele, radio je infrastrukturu i uprihodovao je uprava na čelu sa predsjednikom Barišićem. Naglašavam stalno na čelu s predsjednikom Barišićem, tim velikim čovjekom, velikim vitezom, čovjekom neponovljivim u sportskoj povijesti Hrvatske, ne nogometnoj, nego uopće u sportskoj, jer on je pomagao i druge sportske klubove i tako dalje, je donesla i unesla u Dinamo, slušajte dobro, 300 milijuna eura. U zadnjih 10 godina, jer je više od 2000. je sada 16. godina, ali samo u zadnjih 10 godina je uprava unesla 300 milijuna eura u klub. A da li se tu radi o sposobnim ljudima ili se tu radi o nesposobnim ljudima? Ja mislim da je situacija jasna, a da to pojasnim i da je pointiram. Oni koji razumiju, kad vi izvezete milijardu eura robnog izvoza, onda je FI, to znači dobit na milijardu eura izvoza 70 milijuna eura, 7%. Ako smo mi 300 milijuna eura uprihodili, onda znači da smo izvezli robnog izvoza za 4 milijarde eura. Prijatelji moji, 4 milijarde eura je Dinamo izvez od čega? Usluga, zraka. Ne vrijeđam naše igrače, ali oni su usluga. Mi smo otišli na taj zapad, otišli na to tržište u koje se svi zaklinju od 500 milijuna ljudi i oteli tom svjetskom tržištu i rekli, malo ćemo vam mi oteti. Nećete kupovati hrvatske igrače za kikiriki, nego ćete plaćati i unesli u svoju hrvatsku državu. I ovdje gradimo i tu infrastrukturu i poboljšavamo uvjete i proizvodimo nove mlade igrače da bi igrali za naše hrvatske reprezentacije, da bi pronosili slavu našeg kluba, našeg grada, naše zemlje i još da bi 265 ljudi. Danas kad sjedimo ovdje pred vama, 265 ljudi prima plaću. I to ne bilo kakvu plaću. Da ne bi bilo zabune, radi se o radnoj zajednici, radi se o ljudima koji radi na održavanju stadiona, radi se na trenerima, na struci, radi se na svim drugim zaposlenicima, stafu oko momčadi i radi se o igračima koji imaju potpisan ugovor. 265 ljudi. Probajte brojati od 1 do 265, pa vidit ćete kako je to i vi dođete do 265, a već opet krećete prvoga od 1 do 265.
i nikad nije kasnila plaća ni jednu sekundu i to je što se tiče toga. Vi moram vas informirati i podsjetiti, iako vi to znate, da smo mi bili podložni jednoj kontroli i jednim provjerama, kao što nikad dosad nitko u povijesti nije bio podložan. Znači, mi imamo svaki mjesec porezni nadzor. Kako ga imamo? Jer Dinamo, kako je izvoznik, prihoduje prihode u netu. A ovdje trošimo u svojoj Hrvatskoj u brutu. I plaćamo na to, osim sve doprinose i poreze, plaćamo i PDV. I svaki mjesec smo barem 2-3 milijuna kuna u pretplati. A vi kad tražite povrat PDV-a, što mi tražimo svaki mjesec, onda vam svaku fakturu prekontroliraju. Razumijete? Svaki mjesec uvijek iz početka. Tako da smo mi najkontroliranija tvrtka u Hrvatskoj. Iz mjeseca u mjesec. I sva rješenja su iz mjesec u mjesec, iz godine u godinu uvijek pozitivno za Dinamo. I često ste izvještavali, često ste pisali o tome. Neki su to zloupotrebljavali. Kako je to moguće da je uvijek Dinamo i Mamić su ljudi kad je uvijek sve u redu. Uvijek je bilo sve u redu. Pa kako sad nije u redu? Pa nije u redu, sad dolazimo do ključne točke. Jer je politika odlučila 2009. godine da uništi Dinamo ili da uništi obitelj Mamić. Ili da uništi obitelj Mamić, a time posredno i Dinamo. I tu nema nikakve dvojbe. Kako su to oni odlučili i zašto baš 2009. Pa vrlo jednostavno. Zato jer je gospodin Josipović, koji je bio vjesnik, odnosno nije on samo bio vjesnik, on je bio izabrani predsjednik Republike Hrvatske, ali je bio vjesnik jednog dolaska i vlade 2011. kasnije, iz koje je on iznikao, i on je najavio njihovu platformu koja će nas čekati i pratiti sljedećih 6 godina. Rekao je doslovno u Los Angelesu, tamo u Hrvatskoj u nogometu postoji mala mafija. To je bio prvi okidač. Drugi okidač je bio kad je došla vlada 2011. godine. Vi znate da je resorni ministar Jovanović sve njegove izjave od toga da će isušiti močvaru, da će istrijebiti sve komarce u hrvatskom nogometu. Znači, od mog, ako se sjećate, privođenja i hapšenja zbog onoga što je sve meni Jovanović govorio, ali on je bio zaštićen imunitetom, a onda sam ja zbog takozvanog govora mržnje bio priveden u zatvoru i sjećam se tada kad sam proveo noć u zatvoru, odlučivalo se da li će se pritvor produžiti još za 30 dana ili ću ja izaći van. Da su se tada na televizijskim snimkama redom iz minute u minutu pojavljivali predsjednik države, premijer države, resorni ministar Orsat Miljanić, ministar Jovanović i svi drugi čimbenici, a svi znamo definiciju trodiobe vlasti i znamo da vlast ne bi nikako smjela komentirati sudske postupke. Dozvolit ćete, ako sud odlučuje da li inkriminirana osoba ili osumnjičena osoba ili osoba pod istragom ili osoba koja može biti učinila nekakvo djelo, da baš nije normalno da svi obnašatelji najvećih državnih funkcija vrše pritisak na to pravosuđe, zatvorite ga. Samo vam to govorim da vidite koja je to količina bila političkog pritiska i koja je trajala permanentno. Znači, mi smo bili svjedoci, zakona donošenja u Saboru koji su se zvali jedan Lex Mamić, zakon o sportu, pa izmjene i dopune zakona o sportu Lex Mamić, pa zakon o udrugama Lex Mamić. Sve ste to vi napisali, sve su to nisam ja izgovorio, to ste vi napisali i to je izgovoreno u Saboru. Prema tome, nevjerojatna količina ljudi, institucija i korištenje sustava je bilo za sotonizaciju cijele obitelji Mamić i Dinamo. Svih tih 6 godina. Sjećamo se dobro kad ministar Maras u parlamentarnoj kampanji, on kaže, ekskluzivno vam najavljujem da u prvih 6 mjeseci novog mandata ćemo satrati hrvatski nogomet. Imamo u parlamentarnim izborima kad premijer Milanović kaže, ja vam kažem, iščupat ću hrvatski nogomet iz ralja jednog čovjeka. Znate, kad to govore sve
ljudi koji obnašaju najviše državne funkcije na vlasti. Pa što će obični ljudi raditi? Ne trebate im ni narediti da krenu u procesuiranje što su oni i napravili. Vi morate znati da hapšenje predsjednika jednog kluba, izvršnog predsjednika, hapšenje jednog menadžera kluba, što je moj brat Zoran Mamić, i to u trenutku dok smo mi na svojim radnim mjestima u Sloveniji, gdje zna cijela Hrvatska da smo na radnom mjestu na pripremama u Sloveniji i gdje mi kad čujemo da je to pokrenuto, sjedamo u auto i idemo u svoju zemlju. Ne bježimo iz svoje zemlje, nego idemo ususret svoje zemlje da se pokažemo, onda se radi spektakularno uhićenje na granici i tako dalje. Zatim, uhićenje mene i mog sina. Znate, ako je netko kriv, može se zvati kako god hoće, pravda je za sve i zakon je za sve isti. Ali dozvolit ćete da se tu apsolutno iz svih tih postupaka iščitava jedna želja, jedna odluka politička da se jedna obitelj zatre, ma što to značilo i zbog čega to značilo, a naravno kako su članovi te obitelji i nosioci vodići funkcija u Dinamu, naravno i da se Dinamo onemogući u postizanju tih rezultata, odnosno da se potpuno zatre. Taj scenarij je viđen kroz stoljeće, pročitajte malo Almanahe i povijest Dinama, onda ćete vidjeti da se politika itekako svih tih 100 i nešto godina bavila sa Dinamom i uvijek imala i miješala svoje prste. Vidjet ćete potpuno identične stvari koje se danas dešavalo su se između prvog i dva svjetskog rata, ali da sad ne pričamo o povijesti. Vi imate situaciju da sam ja već bio 2 puta u zatvoru, a da smo jučer dobili da je 3. otvorena istraga, ali o tome će govoriti odvjetnici. Ali da sam ja ipak bio 2 puta u zatvoru. Ali ja sam tek u procesu istrage, ja nisam čak niti u procesu podizanja optužnice, nisam u procesu nepravomoćnog odluke negativne po mene, a kamoli one završne odluke. Ali svako toliko u zatvor, svako bez ikakvih konkretnih dokaza, samo su u pitanju osnovane sumnje. Ali o tome neka govore pravnici, ako je takav zakon za sve, pa neka bude i za mene, ne bi ja o tome puno govorio, ali naravno da je evidentno da se tu radi o jednom političkom obračunu sa Dinamom i sa obitelji Mamić, tu nema nikakove dvojbe. Ja sam možda i neke stvari zaboravio, ali da vam kažem recimo primjer. Meni je zabranjen rad. U redu. Ja sam evo i danas, nisam više izvršni predsjednik. Ali kad moj brat Zoran Mamić, glavni menadžer kluba, dobije odluku da od 1.7. može raditi u Dinamu, ali da ne može primati plaću. Zoranu Mamiću je odlukom suda na zahtjev USKOK-a zabranjeno primati plaću za svoj rad. Da li ste to nekad čuli u životu? Ali kako ona reklama kaže, ali to nije sve. Uredno porezna uprava šalje Zoranu Mamiću svaki mjesec da plati porez, prirez i PDV na svoju plaću. Zamislite vi, znači, država donosi odluku da on ne može primiti plaću, ali mu država šalje odluku da mora platiti na tu plaću porez i PDV. I on to stalno čini. A od čega da živi? Kako da djecu iškoluje? Kako da plati alimentaciju za djecu? Kako da dnevne obaveze servisira? Znači, jednostavno, apsurdna i nevjerovatna situacija. Da čovjek radi, i to pro futuro radi, ako nešto odgovara, ali tek ćemo vidjeti šta će odgovarati. Jer on je danas, ako je presumpcija nevinosti za sve nas, za sve građane svijeta, onda smo mi ovdje čisti isto kao Papa Franjo ili bilo ko od vas ovdje. Ja jesam osumnjičen, ali ja nisam kriv, moja obitelj još nije kriva, dug je put do dokaza kriva. Mi smo u samo fazi istrage. Znači, rekao sam zabranjeno. Onda imate drugu situaciju. Ja sam za prvo moje boravak u zatvoru dao jamčevinu, skupili su ljudi za mene
konkretno jamčevinu je dao predsjednik Hrvatskog nogometnog saveza i moj prijatelj Davor Šuker, je dao svoj novac 7 milijuna kuna za jamčevinu moju prvu. I sad mi dolazimo drugi put kad sam priveden u zatvoru i sudac istrage na zahtjev USKOK-a donosi rješenje da se jamčevina vrati. Drugostupanjsko vijeće potvrđuje odluku suca istrage da se opet jamčevina vrati. I to je završno rješenje. Ali gle čuda, kad se treba vratiti novac, jer je u međuvremenu su oni tražili da se vrati tih 7, da bi mogli doći do novog pritvora, odnosno do novih 14. I sad ako je vredila jamčevina prvih 7 za prvi slučaj, pa onda vredi tih 7 i za drugi slučaj, još dodaš 7 i završena priča. Ali ne, onda uskače USKOK sa zahtjevom da se tih 7 zadrži, jer to nije Šukerov novac. Nego da je to novac koji je nastao koruptivnim djelovanjem. I onda sudac istrage koji je donio odluku da se taj novac vrati, donosi ponovo odluku da se taj novac zadrži. To je znanstvena fantastika. Ne trebate tu biti pravnik da vidite da je to jedna akrobacija koje naravno oni imaju uporište, oni čim to potpišu, za njih je to po zakonu. Ali za mene ne da nije po zakonu, niti za moje pravnike, nego jednostavno to nije po zakonu. Imate situaciju da Šuker je u javnobilježničkom uredu, a možete si misliti da uopće neko dođe na ideju u tim brzinama, jer uvijek znate da se jamčevina skupljala u sat, 2 vremena. I da neko dođe na ideju i čovjek ima novac, donese novac u javnobilježnički ured. I u javnobilježničkom uredu posudi novac mom sinu i sačini se ugovor o tome koji fizički samo odnese taj novac do odvjetnika gospodina Prodanovića koji je položio taj novac za jamčevinu. I gle, oni kažu, ne, to nije Šuker novac, a onda porezna uprava od Šukera traži da se drugi tjedan kad bude u Hrvatskoj da se očituje o porijeklu tog novca. Pa pazite koliko je tu loših poruka, koliko je to maltretiranja, koja je to sva silina korištenja sile i snage sustava. Jer recite mi, molim vas, koja je poruka za svakog čovjeka u buduće, pa ko će dati jamčevinu ako znate da sutra imate ovaj problem? Ko bi se to usudio? Onda imate situaciju sljedeću. Kad je izlazio moj sin, odvjetnici su pripremili temeljito, odgovorno, poučeni slučajem u slučaju Sanader, nekretnine do savršenstva. I sud je prihvatio nekretnine. Kaže, prihvaćamo kuću gospodina Šikića koju je dao za Marija Mamića, sve je čisto, fenomenalna nekretnina čista. To je danas. Odvjetnici dolaze sutra, Mario treba izaći, dolaze u gruntovnicu da će knjižiti. Kaže, pa ne možete vi, kaže, kuća je pod blokadom. Pa kakvom blokadom nije bila jučer pod blokadom? Evo vi danas pod blokadom. Ko je dao pod blokadu? Kaže, Eduardo da Silva. I naravno, Mario Mamić ne može izaći van. Opet, ajde na brzinu u sat vremena skupljaj novce, skupe se novce, mi izađemo van, naravno sad ne možeš, nije isto dati nekretninu, pa lakše je čekati ljudima, nego davati novce ljudima, moraš vratiti novce. Ljudi moraju imati svoje novce, vratiti im novce, a još moraju odgovarati pred poreznom uprave za te novce. Naprosto nevjerovatno. I vi imate situaciju da Silva izađe odmah istu večer, jer je čuo, bio je u Brazilu na odmoru, izađe, kaže, kakve ima veze, ja znam, imam veze kakve sa Šikićom, niti sa njegovom kućom, izađe odvjetnik gospodin Crnić, kaže, u ime klijenta, kaže, ja odričem ništa da smo mi napravili da se naše ime spominje, i gle čuda, do danas dok ja vama sjedim, još uvijek je na kuću Šikića upisan Eduardo da Silva. Ljudi, pa je to moguće? A ja mislim često, kad si želim neke stvari objasniti, ja mislim da je skrivena kamera. I znači, vama svakome ovdje koji sjedi, koji imate nekretninu, stan ili kuću ili vaši roditelji, svako od nas može staviti blokadu i to traje 2-3 mjeseca dok se to onda u nekakvom postupku ne skine. Ali gled, to se sve dešava obitelji Mamić. To je nemoguća silina pritiska i utjecaj na politiku. Ugrožena su sva moja građanska, ljudska prava, moralna prava i